Ovogodišnju poruku djeci svijeta napisao je slovenski književnik Peter Svetina. Pročitat ćemo ju zajedno, ja i moj žabac. A glasi ovako: glad za riječima. Tamo gdje živim, grmovi postaju zeleni krajem travnja ili početkom svibnja, a onda ih naseljavaju čahure leptira. Prvo izgledaju kao štapići za uho ili lizalice, proždiru list za listom, dok grmovi ne budu ogoljeni. Kad se razviju, leptire lete. Međutim, grmlje nije uništeno. Kad dođe ljeto, ono se svaki put iznova zeleni. To je kao slika pisca, slika pjesnika. Pojede i se, prokrvare svojim pričama i poezijom, a kad završe, odlete, povuku se u knjige i pronađu svoju publiku. Uvijek iznova. A što se događa s pjesmama i pričama? Znam dječaka koji je morao na operaciju oka. 2 tjedna nakon operacije smio je ležati samo na desnoj strani i nakon toga mjesec dana nije smio ništa čitati. Kad je napokon uzeo knjigu nakon mjesec i pol, osjećao se kao da žlicom vadi riječi iz djelice, kao da ih jede. Zapravo ih je i jeo, a znam i djevojku koja je postala učiteljica. Rekla mi je: djeca koje nisu čitali njihovi roditelji, siromašna su. Riječi u poeziji i u pričama su hrana. Nije to hrana za tijelo, nije hrana koja vam može napuniti želudac, ali je hrana za duh i hrana za dušu. Kad je netko gladan ili žedan, želudac mu se steže i usta postaju suha. On traži nešto za jelo, nešto, komad kruha, zdjelu riže ili kukuruza, ribu ili bananu. Gladnije što više raste, uži postaje njegov fokus, postaje slijep za sve osim za hranu koja bi ga mogla zasititi. Glad za riječima očituje se drukčije, kao potištenost, nesvjestica, oholost. Ljudi koji pate od ove vrste gladi ne shvaćaju da im duše drhte od hladnoće, da prolaze pored samog sebe, a da to ni ne primijete. Dio njihovog svijeta bježi od njih, a da toga nisu svjesni. Ova se glad može utažiti pjesmama i pričama. Ali ima li nade da oni koji se nikada nisu predali riječima ikad mogu zadovoljiti ovu glad? Ima. Dječak čita gotovo svaki dan. Djevojčica je odrasla i sada kao učiteljica čita svojim učenicima priče. Svakog petka, svaki tjedan, zaboravili, djeca će sigurno podsjetiti. A što je s piscem i pjesnikom? Kad dođe ljeto, oni će ponovno pozelenjeti. I opet će ih pojesti njihove priče i pjesme koje će tada odletiti u svim smjerovima, opet i opet. Radosni!